U ovom videu ću vam pokazati top 5 kupovina za rujan za ovaj mjesec za hvatanje puta 3. Ako i vi želite uhvatiti puta 3, pozivam vas da ostanete. Vraćamo se za 9 sekundi. Pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Drago mi je da razumijete ovaj dio, ako ne razumijete, opalite si screenshot jer je jako važno da razumijete da ništa ovdje nije bilo i neće biti financijski niti kripto savjet. Sve što ćete sada čuti, sve što ćete sada vidjeti je isključivo moje vlastito mišljenje. Vi prije bilo kojeg poteza na ovom kripto tržištu morate napraviti vaše vlastito istraživanje. Jedino što vas ja mogu pozvati sada je da opalite jedan jedini like, 90% vas neće, ali opraštam vam i zahvaljujem se od srca vama 10% koji ćete upravo podržati ovaj kanal sa tim jednim lajkom. Like olje to vas pozivam i naravno tu i tamo da zapratite naš portal, naš news portal kriptoteme.io, to je već bio drugi poziv, ima li manevra za treći, naravno da imam, a to je naš parti, Sljedeći vikend, napokon, ostalo je još 6 dana u trenutku snimanja ovog videa. Svi se vidimo, ako još niste nabavili ulaznice, bit će nam drago da dođete. U opisu ovog videa nalazi vam se link. Nabavite se ulaznice, imamo koncert iznenađenja. Biti će opet spektakl u Zadru ovaj puta. Opet imamo goste iznenađenja, samo ovaj puta veći klub, više ljudi i tako dalje. I svi ste dobrodošli. Upoznajte kripto zajednicu, dođite da se svi družimo zajedno. A sada idemo na temu ovog videa. Top 5 kupovina za Rujan za napraviti puta 3. Ovako, od da se razumijemo. Ja ne kažem da će neki projekt napraviti puta tri. Ja želim kroz ovih pet koje ću sada nabrojati, napraviti puta 3. Znači, jedan od ovih projekata može napraviti puta 10, a ovaj drugi može propast. Jedan može otići u bunar, drugi može napraviti puta 6. Jedan može napraviti puta 5, a drugi samo 60% rasta. Znači, da shvatite, da ne kažem da će svaki od ovih projekata ići puta 3. Ja sam skicirao, crtao, analizirao i rekao sam, ajde, idem si probati sada složiti neki portfelj sa 5 komada unutra, i da hvatam puta 3 na ukupan portfelj. Znači, sve ono što uložim kako bi ja hvatao puta 3. Evo ovako, neki onako jako riski projekti i tako dalje, nisam ih htio ovdje spominjati, ovo ovaj je public video, inače sa mnogim projektima koje smo nedavno otkrili i tako dalje, bavimo se samo u našim uh, live streamovima i u našem dijelu kanala samo za Jumbo članove, ovo je public video, pa da znate da ću te neke preskočiti, ali i sa ovih pet bi se moglo ići u rat. Tako da, vjerujem da se spremni, zato jer idemo na broj jedan, a vas pozivam, da si date oduška, da se raspišete i da dolje napišete vaš izbor vaših pet kriptovaluta sa kojima bi vi u ovom mjesecu po sadašnjim cijenama išli u lov na vaših puta tri. Zanima me što vi preferirate, što bi vi kupili i točno onako iz vaše glave zašto vi smatrate da bi vi mogli napraviti puta tri sa vaših pet. Tako da i vi dolje napišite, molim vas od srca nemojte da ostane samo na ovima mojima. Broj jedan, sad će svi poluditi odmah, zato i 60-70% ljudi to u to uopće ne ulaže, ali ja ne mogu da ne ispoštujem i moram krenuti sa brojem 1 sa Bitcoinom. Sad ćete vi reći da sam lud, ali ostanete jer sljedeća četiri su zanimljiva. Tako da ja bi svakako ispoštovao Bitcoin i u lovu na puta 3 i u lovu na puta 2 i u lovu na puta 100. Portfelj u kojem nema Bitcoina za mene nije portfelj i ja bi se ne bi dobro osjećao znati da imam portfelj u kojem lovim takve, nekakve takve skokove, a, de, a da nemam jedan dobar osigurač, jednu kvalitetu unutra. Tako da, sa broj jedan smo završili, već znate, Bitcoin je unutra. Idemo na broj dva. Oj, Cardano, moja rano. Jel' tako? Cardano, moja rano, po ovoj sadašnjoj cijeni, hvatati neke stvari na Kardanu, zašto Ne. Zašto ne, Bože moj? Evo, sad ćemo ga pogledati. Pogledajte, ljudi. Znači, kardano ispao iz top 10. Idealno na 11. mjestu velike promjene se događaju u kardanu. Decentralizacija na najjače. Zato i napadaju toliko Charlesa. Zato ga niko živ ne voli. Zato ga ne vole vlade. Niko živ ga ne voli. Međutim, Cardano radi dobar posao. Pustimo cijenu sa strane. Ja čvrsto vjerujem da Cardano radi fucking dobar posao i da će ga to jednog dana nagraditi. Vi znate da je za mene cijena do, do, do 60 centi dobra cijena. Cijena od 33 centa za mene je brutalno dobra cijena. Moje vlastito mišljenje i Cardano ovdje definitivno mora biti kao broj 2. Jednostavno mora. Mora, pustimo sada to. Cardano je gdje je on bio na ATH, koliko on puta treba skočiti da bi otišao na ATH i tako dalje. Uopće ne bi volio ulaziti u te stvari, nego Cardano kao Cardano želim ga ispoštovati i vjerujem da on to može napraviti. Projekt broj 3. Projekt broj 3. E, znate, dugo ga ovdje spominjemo na kanalu, velika su očekivanja od cijele kripto zajednice od tog projekta i tako dalje. Evo sad ću vam pokazati kako njemu sada cijena izgleda. To vam je projekt STAF broj 3 definitivno u mom portfelju mora biti. Sad gledam po koji market capu tako da ova početna cijena nije ova ovdje nego je ovako malo dalje jer je, jer je koji market cap kasnio kasnili su nekoliko tjedan i po dva dana nakon što se to sve već pojavilo, oni su ga tek tu ulistali u koji market cap, tako da je on sada dolje na cijeni skoro na onoj po kojoj smo prvi put ga i kupovali. E sada, šta se događa? Danas je u trenutku snimanja ovoga videa, prvi 9 treći 9 Charles Haskinson dolazi na stafiO gdje će biti njihov gost trećega gdje će pričati cijelom svijetu pokazati šta su oni to spremili već tisuću puta ponovljena priča. Onda imamo četvrtoga, lansira se prvi put u povijesti, media, token, video, život Charles Haskinsona, Charles token, Charles 90 minuta, odnosno taj token s kojim će se moći tradati je u biti video koji se može gledati. Nevjerojatna jedna tehnologija, prvi put će to pokazati svijetu, projekt je tu gdje je i ja jednostavno moram i želim imati jedan ovakav projekt unutra u svojih top 5 i neka on bude definitivno broj 3 token stuff. Nema ga se još nigdje kupiti osim na MaxCell u će ga mnoge menjašnice, sada idu i na poligon, idu na poli, idu na base, e, otvaraju se mogućnosti za coin base, za mnoge velike američke menjašnice, svašta bi se moglo događati, jedan stvarno, jedan od mojih favorita za koje vjerujem da može odraditi ne taj puta tri, nego možda i puno više od puta tri. Sada jedna stara ljubav, već sam rekao jednu, ovo je broj četiri, broj četiri, mnogi će me razapet zbog ovoga, ali znate što, Čisto me zaboli ona stvar, ko će što reći, ko će me razapeti. Nema bolje stvari, kažu za dijete. već sam to rekao, kad se spusti ni Stobogan u akvaparku, kad ga tata i mama pitaju kako je bilo, on kaže, bilo je savršeno, mogu li opet? Idem ja opet. Tako i ovaj ovdje projekt, ovaj projekt je ovoj zajednici zaradio, e, ubili su na ovom projektu, svi oni koji su ga zajedno sa mnom tu otkrili na 0.016 mjeseci i mjeseci istraživanja Gore na X12 je projekt išao, mnogi su uzeli puta 5, puta 6, puta 8, puta 10 i tako dalje, projekt je doživio jednu svoju kalvariju, nakon toga sad je snimljena nova sezona, očekuje nas cirkus u ovome ciklusu sezona, sljedeća je spremna na snimanju, im je bilo preko stotinu influencera, Potpisani su očito neki NDO ugovori pa niko živ ništa ne spominje. Znamo da su bili tamo. Puno će se pričati o ovome. Na ovoj sada cijeni na kojoj jesu jednostavno ovaj projekt želim ispoštovati. Želim u njega ulagati, stavljati, trpati što se kaže i hvatati opet neke X-eve. Ja vjerujem da će meni ovaj projekt to donijeti. Bez obzira što vi mislili o tome iskreno. To je vaše mišljenje, imate svoje argumente za svoja mišljenja, ja gledam nekako drugačiji način i ja osobno vjerujem sa ove cijene da mi može zaista puno toga napraviti. Idemo dalje, idemo na peti projekt. Prošli smo u biti četiri, prošli smo Bitcoin Cardano, stav hello. Kakva ekipa, kakva ekipa. Prije nego što krenemo na peti, samo ću vas pozvati ako ste došli do ovog dijela videa, a još niste, da opalite taj like. Opalite taj like, hvala vam lijepa ako još niste subscriber, pretplatite se na ovaj naš kanal. Ako nemate menjašnicu MEXC, MEXC ima veliku akciju, 0% kod kupovine, 0% kod prodaje. Ako želite imati taj 0% fee, još nekoliko mjeseci kažu da će trajati, imate dolje link, registrirajte se, imate 0% kod svake kupovine i prodaje. Hvala vam najljepša, a mi idemo na jedan domaći projekt. Nedavno sam to rekao, svojim e, čitateljima na, na Bimea Coffee koji su, e, koji su dio tamo tog jednog zatvorenog dijela gdje ja analiziram projekte malo, čit, e, malo pišem slikovni zapisi tekst i tako dalje, izražavam se gdje ljudi sve, sve, to prate, moje istrage na jedan totalno drugačiji način, izvan videa, videa i ovoga okvira. I ja sam prvi put spomenuo ovaj projekt, prvi put sam uložio u taj projekt u jednoj drugoj rubrici koja se zove Zona visokog rizika i tako dalje. Prvi put sad ovdje javno govorim za, za ovaj projekt i moram naglasiti, nije apsolutno nikakva suradnja, nikakva plaćena objava, apsolutno ništa, već isključivo kao rezultat mog nekog njuškanja u posljednje vrijeme gdje sam ja osobno donio odluku da želim investirati i u ovaj projekt to je projekt koji dolazi iz Hrvatske ne znam koliko vam je poznato to je projekt koji je napravljen na Kardanu projekt koji je doslovno dolje 98,24% dolje od svoga vrhunca projekt koji se zove Revuto Revu to je moj izbor broj 5, cijena 0.0097 u ovom trenutku. Odlučio sam i ovo staviti jer sam vidio malo njihove objave, vidio sam šta se radi, vidio sam šta je objavljivao njihov CEO i founder, vidio sam da idu i na Kardanovu uh, u, uh, konvenciju, na Kardanov summit, ispričavam se sad, za, to je za 6-7 tjedana u Dubaju, vidio sam da planiraju i side evente tamo, na side evente ne dolazi baš svako, tu dolaze malo jači igrači, vidio sam da idu u pravcu lansiranja Visa kartic, vidio sam sva ta partnerstva, vidio sam sve što se radi, rekao sam neka ovo bude moj peti izbor. I onda kad ja to sve ukomponiram, kad ukomponiram cijelu ovu priču, znači sa, sa Revuto, Hello, Staff, Cardano, Bitcoin, mislim da sam to dobro izbalansirao sa manje više riski, riski ovaj, stvarima unutra. Ja osobno vjerujem jedan ovako posložen portfelj da mi može donijeti X3. Vremenski okviri, da, da ne bi neko rekao do prvi desetog mora biti X3. X3 može biti za tri tjedna, a može biti za šest mjeseci, a može biti do sljedećeg ljeta. Znači nisam se vremenski obvezao do kada meni taj portfelj mora ili ne, ne mora napraviti X3. Moja očekivanja su da on to može, da li će. Kako će priča završiti? Vidjet ćemo. To je samo moje osobno mišljenje. Ja vas pozivam svakako, što vas ja mogu jedno pozvati je da, da pogledate najnovije vijesti na našem portalu, da uhvatite za ostatke sa, nasim, sa našim shorts videima i večeras u deve da se vidimo u live streamu za jumbo članove ovoga kanala i to bi bilo to. Hvala vam najljepše na vremenu i vidimo se uskoro.